opasan je presedan zato jer je protuzakonita i zato jer propituje stečena prava. Zakon će naravno dokazati Ustavni sud, Viši upravni sud, Visoki upravni sud će pokazati koliko se ta odluka temeljila na zakonu. Međutim, mi smo i očekivali ovakvo rješenje Visokog upravnog suda, dakle da se stopira provođenje te mjere, odnosno stopiranja odluke iz prosinca. U veljači ove godine, dva mjeseca nakon što je ukinuta de facto mjera roditelj-odgojitelj, Klub stranke Rada i solidarnosti je na dnevni red stavio upravo tu temu. Temu da se odgodi provođenje te mjere. To je bio stanoviti eufemizam tada. Sjednica je trajala nekih 2,5 sata, svi oporbeni zastupnici vrlo su argumentirano govorili o tome zašto bi trebalo odgoditi taj datum 1. svibnja provođenja te mjere. Međutim, zastupnici većine su ostali gluhi, slijepi i gluhi. Zapravo, vodili su se isključivo računom toga što imaju sasvim dovoljno ruku za donošenje bilo kakve odluke.